Kiseljak, hrvatska općina koja je godinu dana bila praktično jedina veza za izvlačenje djece, staraca i nejači iz Sarajeva. Mjesecima je i sva hrana u blokirano Sarajevo ulazila upravo preko Kiseljaka. Kiseljak su zbog toga zvali i ustima Sarajeva i Tuzli. Muslimanska strana međutim stalno je optuživala Kiseljak za nekakvu suradnju sa četnicima. Danas je Kiseljak u muslimanskoj blokadi, ali Kiseljak se uspješno do sada i branio i brani. I danas se čuje sporadična pucnjava sa crta razgraničenja muslimanskih i hrvatskih postrojbi između Kiseljaka i Visokog. A posljedice nedavnih sukoba su vidljive evo i ovdje. Vidite naime nedavni izravan minobacački pogodak u poštu u centru Kiseljaka. Cilj daljeg djelovanja muslimanskih snaga je odsjecanje još jednog dijela teritorija općine Kiseljak, stavljanje pod apsolutnu kontrolu njihovih snaga. Ono što ljude u Kiseljaku i posebno ljuti je stalno podmetanje o hrvatskom ustaštvu i genocidu. Tako su sva sredstva informiranja u Sarajevu prenijela nedavno zdravo za gotovo priopćenje nekih muslimanskih zapovjednika da je u selu Svinjarevo kraj Kiseljaka ubijeno 1000 muslimana. Evo nas u selu Svinjarevu. Istina, ima spaljenih kuća kao i u drugim selima Kiseljaka i onim hrvatskim muslimanskim, ali su to vele posljedica višednevnih borbi. U selu zatičemo i nekoliko muslimanskih obitelji i pitamo ih kako ovdje žive sa Hrvatima. Sad za sad ovdje nema dobro pravo, nema šta. Fino nam je sad ovdje, niko nas ne dira, niko nas ne ometa. Koliko je u Svinjarevu bilo mrtvi? Ja mislim oko 7 komada. Vraćamo se ponovo u Kiseljak. Na raskrižju prema Fojnici danas tuku muslimanski snajperi sa obližnjeg brda prema Visokom. Da, isto tako moramo malo brže, jer je ovdje uđe snajper. Evo pogledajte na ovoj kući tamo desno, imate ostatke od snajperskih hitaca. Jutros je ovdje poginuo jedan čovjek od snajpera. U samom Kiseljaku život na prvi pogled je sasvim normalan. Trguje se naravno samo za hrvatske dinare i prirodno za marke. Ljudi dolaze na čuvenu česmu po vodu Kiseljak, rade i prodaju se kiseljačke pogačice upravo i rađene sa mineralnom vodom. Kiseljak je zajedno sa Kreševom i Fojnicom danas blokiran od muslimanskih snaga. U Bosni je danas gotovo sve blokirano, ako je ikome to utjeha. Nekada je Kiseljak Sarajevo spašavao od blokade. Danas se zato i Kiseljak uzda samo u vlastite snage. Ne prkosimo nikome, kažu na kraju, ali Kiseljak ne damo nikome. Onima što su ga htjeli već smo dali pod prstima. Neka ponovo ne pokušavaju, jer živjet nam je, ako ne zajedno, ono bar jedni pored drugih. Tako nam je sudbina do. Večeras u 17 sati i 20 minuta započeo je do sada najjači napad muslimanskih jurišnika na općinu Kiseljak. Granatirano je i samo gradsko središte. 4 civila tom prilikom poginulo, a 10 teže ranjeno. Branitelji Hrvatskog vijeća obrane pružili su žestok otpor napadaču, pa je napad odbijen. Među braniteljima ima i poginulih i ranjenih. Ništa mirnije nije bilo ni na žepačkom području. Branitelji 111. brigade HVO-a odbili su kombinirani pješačko-tenkovski napad na Donju Papratnicu, a bojna Marko Pranjić krenula je u kontraofenzivu i prema posljednjim vijestima nalazi se na samom ulazu u Zavidoviće, gdje je muslimanske zapovjednike uhvatila velika panika. Traže pojačanje iz Zenice. Ponovno su napadnuta i sela Ranković i Nević polje u Novotravničkoj općini. Ova muslimanska ofenziva može se dovesti u vezu sa zatočeništvom dvojice časnika HVO-a Ivice Rajića i Vinka Lučića u kampu kanadskog bataljuna UN-a u Visokom. UNPROFOR-u je pozornost skrenuta na taj događaj, a ofenziva na hrvatska naselja je sve izražena. Za razliku od protekle noći kada su se u Mostaru vodile žestoke borbe, današnji je dan protekao uz povremene detonacije projektila ispaljenih s lijeve obale Neretve i brda Fortice, mjesta pod kontrolom muslimanskih snaga. Osobito snažne borbe noće su se vodile u ulici Bulevar i prigradskom naselju Orlac i Raštani. Na ovome mjestu u Mostaru sinoć je, dok su se igrala od minobacačkih projektila, ranjeno 10 djece, od kojih je 2 u veoma teškom stanju. Projektil nije ispaljen slučajno, jer se ovaj dio grada može osmatrati s muslimanskih položaja koji su nekoliko stotina metara udaljeni odavde. Danas je u Mostarskoj katedrali služena sveta misa koju je predvodio novoimenovani nuncij Svete stolice za Bosnu i Hercegovinu Francesco Monterizi. On je stigao u dvodnevnu posjetu Hrvatskoj zajednici Herceg Bosni. Prenoseći papin pozdrav, blagoslovi želje da se ovaj tragičan rat završi, papin nuncij je rekao da je cilj njegove posjeta pojačati akciju Svete stolice u traženju mira na ovim prostorima. U zapadnu Hercegovinu, točnije u Čitluk, danas je preko srpskih položaja stigla skupina od oko 400 protjeranih Hrvata, uglavnom žena i djece iz općine Konjic. Prognanici će, kako nam rekoše u Čitlučkom Crvenom križu, biti smješteni uglavnom u obiteljske domove Čitlučana. 200.000 Hrvata u Srednjoj Bosni i dalje se nalazi u potpunom okruženju gdje im se ne može pružiti bilo kakva pomoć. Muslimanska vojska čitavi dan topništvom gađa samo središte Kiseljaka i Busovače. Na Kiseljak je palo više od 400 različitih projektila.
Poginulo je 9 civila, a 15 ih je ranjeno. U Busovači, koju tuku topovi minobacači iz muslimanskih uporišta u Kaćunima, poginulo je 6 civila, među njima i 2 djece, a više ih je ranjeno. Postrojbe HVO-a sve pješačke nacrtaje na ove prostore uspješno odbijaju. Pripadnici 111. žepačke brigade HVO-a danas su ovladale selima Dubravice i Biljašići, udaljenih svega 1 kilometar od Zavidovića. Iz ove brigade danas je priopćeno da je 30 civila otrovano iz gradskog vodovoda u Žepču, čije izvorište drži muslimanska vojska. Iz Kiseljaka smo dobili potvrdu da su časnici HVO-a Ivica Rajić i Vinko Lucić, koje muslimanske postrojbe nisu htjele pustiti iz kampa kanadskog bataljuna UNPROFOR-a u Visokom, posredstvom UNPROFOR-a danas puštani na slobodu. Unatoč ženevskim pregovorima o mirnom raspletu stanja u Bosni i Hercegovini, muslimanske snage koriste sve brutalnije metode u agresiji na hrvatske prostore. Iz Jablančkog sela Doljani dolaze vijesti o upadu diverzantske skupine koja je pričinila zločin na tamošnjim civilima. Bilo je i mrtvih i ranjenih. Kad smo došli blizu, ne možeš doći blizu sela, oni su već zapalili, a ova naša čeljada ostala bježe. Jedan broj mještana Doljana uspio se spasti bježeći kroz šumska bespuća prema Tomislavgradu. Ostala su mi mama i tata, brat na Gračacu. Gdje je tata? Ne znam. Pa kako si ti pobjegao? Ma sa njima, s ovima. Mi se igrali kad jedan tamo naš iza sela trči, vidio, čuli smo mi puškaranje, pucaju, a mi mislili naši da pucaju. Kaže on, bište, bište. Prema posljednjim vijestima iz Doljana snage HVO-a uspjele su dio ubačene muslimanske diverzantske skupine protjerati i uspostaviti ponovno nadzor nad tim prostorima. Nakon etničkog čišćenja koje su izvele muslimanske postrojbe, iz Bugojna je danas u Tomislavgrad stigla prva skupina prognanih Hrvata. Pucanja i čekanja i svašta je bilo, i ranjeni, i civila, i vojska nas je pratila, ali teško je opet išlo. Ostalo napušteno sve. Dosta je zarobljeni, čak su žene kad smo bježali, muževi nailazili mrtve u rovovima i ostali su tako, to je žalosno. Prema pričanju prognanih Bugojanaca po šumskim vrletima spas traži još više od 5000 Hrvata. Mira ni danas nije bilo na području Žepča, gdje je 111. brigada HVO-a odbacila napad muslimanske vojske na Gornju Papratnicu, niti u Novom Travniku, gdje je na meti muslimanskih napada bilo selo Zubići. Granatirano je i samo središte Viteza, a tom prilikom je ranjeno 6 djece, od kojih 2 teže. Dan na mostarskom bojištu bio je razmjerno miran. Nakon Bugojna, muslimanske snage su danas napale i Gornji Vakuf. Veći dio hrvatskog civilnog pučanstva je izvučen u prozor, postrojbe HVO-a Gornjeg Vakufa, odnosno hrvatskog Uskoplja, drže crte obrane i pored jakih muslimanskih napadaja, kažu u glavnom stožeru HVO-a. Iz ovog kraja apel svima da dođu i brane svoja ognjišta.